Dobar dan. Uvijek ste se pitali kako izgleda avantura odlaska do svemira. Danas ćete dobiti odgovor, jer nevjerojatna glavna nagrada u sklopu promocije jednako nevjerojatnog proizvoda Generali autokasko osiguranja i American Expressa omogućuje sretnom dobitnici upravo to, svemirsku avanturu. Evo, samo što nije. Nevjerojatno bogato svemirsko iskustvo doživjet će dobitnik, sasvim obična osoba baš kao i vi, uz iskusnog profesionalnog pilota, a nezaboravni prizori kojima će svjedočiti tijekom 30-minutnog leta, iskustvo su kako tijekom života dožive samo odabrani. I nema mjesta čuđenju, jer uskoro započinje era svemirskog turizma. Ovo nevjerojatno iskustvo omogućeno je u tvrtku Incredible Adventures. This year, UNEXT Group contacted Incredible Adventures, myself, and on behalf of Generali, and presented this idea to us to send a Croatian into near space. And we thought it was an excellent idea. We discussed it within our company, and here we are today. It's about to happen, and we're excited it's going to happen.